Hvala lijepo. Još se jednom ispričavam jer jedva govorim. Mi kod da smo se dogovarali, uvaženi zastupniče, da ćete mi postaviti pitanje. Inače se to zove sistem Boška Buhe. Ovo što vi radite, to je Boško Buha. Da. Pisan je, dok sjedite ovdje u klubama ćete dobiti svi zastupnici usporedbu svih tehničkih karakteristika žičara iz Njemačke i troškova i usporedbu te koja je objavio RTL neki dan. A mi priopćenje poslali RTL-u. Vi ćete dobiti priopćenje koje smo poslali RTL-u i na drugoj stranici znao sam da ćete se uloviti za taj lepak, a namjerno govorim istočnim dijalektom i Boško Buhom, jer me podsjećate na Boška Buhu, a ovdje su usporedni pokazati. Samo istine radi, to piše ovdje. Naša žičara je kilometar dulja, košta 15 milijuna eura, a njihova je kilometar kraća, košta 14 milijuna eura. Sve ostalo su troškovi koje ta žičara nema, a naša ima. Da ne govorim o garažama 500 mjesta, da ne govorim o međustanici na Brestovce, da ne govorim o broju kabina, da ne govorim o svim troškovima rekonstrukcije pruge dolje, Gračani i građevinskim radovima. Ali da ja ne bi govorio s ove govornice, uzmao vrijeme, predsjednik će me prekinuti, ispričavam se. Znači, dobit ćete kopije u roku 10 minuta svi na klubu. Pa onda vidite, ako kaže laže koza, ne laže rok. Hvala vam lijepo. A što se tiče ovih, ne bojte se. Pa ja bi na našem mjestu pljeskao da gradonačelnik je nerazuman. Inače, ja sam sad došao s bagera. Presvukao sam se u sobi kod predsjednice, vidjeli ste me, da niste ulazi. U čizmama. Ja sad sam gradilišta. Bio sam u Španskom, kod obitelji Todorić, onda sam došao, 5 sati sam na nogama. Pola 7 sam na bageru bio. Imam iskaznicu, koja se pokazat ću da sam položio za bageristu. Juče. Znači, stignem ja i to. A što se tiče planiranja, pustite od toga gradonačelnika. Sredstva će biti osigurana u rebalansiranim proračunima, u rebalansima proračuna koje gradonačelnik može predložiti skupštini svaki mjesec onoliko koliko bude potrebito novaca za tempo i dinamiku rada na Sljemenskoj žičari. Hvala vam lijepo.